s obzirom da smo mi svi djeca radničkih porodica u ono vrijeme, svaka kuća imala naravno puno I djece I jedino je jedna osoba ili dvije da su radile. Mi smo bili pored škole koju smo pohađali, bili smo I prisiljeni da pomažemo roditeljima. S obzirom da sam ja I vidio nešto tu lijepo u tome, I to je malo I dječije, čovjek shvati malo to I kao igra I kao posao I kao rad I onda vremenom zavoli taj zanat I ostane to nešto dublje u tebi. Nažalost jest, ljudi ne pridodaju, pored svojih briga njima, kao I mnogim to ne interesuje, da ne samo moj posao, nego I mnogi poslovi drugi opadaju, da kad neće izumrijeti. Jer doće vrijeme za 10, 20, 50 godina kada se taj dio više cijeniti nego bilo šta. Mi smo sad u jednom dobu kompjutera, u jednom dobu kad prevazilazi sve ono što je prije bilo. Međutim, vraća se vrijeme isto kao neka starinska slika koja mnogo znači. Doće vrijeme kad se ovo jako cijenta, ali neće imat ko da uradi. Da. Nosi zato što je ovo dio naše tradicije, naše kulture. Nosile se naše majke, nane, pranane. To je naša istorija u jednu ruku. Ovo za mene znači dio mene, dio si u nas, u BiH, dio naše tradicije, kao što sam malo prije rekla. Ipak je ovo rukom rađeno. Znači, svaka je unikatna. Nijedna nije, uvijek ima neka šara koja je barem trun drugačija od drugih.